Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u još jedan Zicer Plus. U današnjoj emisiji za vas smo pripremili najave novih utakmica naših nogometaša, košarkaša, ali i kuglača. U trećoj Hrvatskoj nogometnoj ligi Središte Gaj Mače gostovat će na stadionu u Petrinji, gdje će snage odmjeriti s trenutno drugoplasiranom momčadi prvenstva Mladosti. Bistra, koja je u prošlom kolu na domaćem terenu pretrpjela poraz, ovoga vikenda odlazi na važno gostovanje u Vrbovec, koji na prvenstvenom poretku trenutno ima samo bod više od Bistre. A petoplasirani nogometaši Zagorca iz Krapine na domaćem terenu ugostit će Maksimir, izravno konkurenta za četvrtu poziciju na prvenstvenom poretku. Reprezentativna pauza je završila, pa je vrijeme za povratak Hrvatski Telekom prve lige. Zaprešički žuti u nedjelju od 17:30 na domaćem će terenu ugostiti Rijeku. Inter se nalazi na pretposljednjem mjestu na tablici, a već su do sada pokazali da na njihovom terenu naslov favorita ne znači previše. Kakva su očekivanja od utakmice, provjerili smo na treningu pred utakmicu. Gotova je reprezentativna pauza, pred vama je u nedjelju utakmica protiv Rijeke. Pa je istina jedna vrlo teška utakmica, nas očekuje, nadam se da ćemo biti pravi i da se možemo potući za bodove. Kako stanje s ozljedama? Pa svi su spremni, svi su zdravi. Tako da idemo spremni u utakmicu. A atmosfera u ekipi? Po atmosfera je uvijek pozitivna, tako da se nadam da će u nedjelju biti ista takva. Skoro sam do danas rekao da su svi zdravi, međutim Conov je slomio ruku na treningu prekjučer, pa je me to malo pogodilo. S tim da ovo ostalo svi su zdravi. Kaj reći? Reći na to da imamo mi isto dosta unutarnjih problema koje niti ne daju opće van. Ekipa mi nije na onom nivou kak bi ja htio, ali rekao sam ja i mislim da sam i zapisan i tisak rekao, ako u ovoj utakmici Rijeka pokaže veći motiv, volju, želju od nas, onda nas sve treba potjerati. Skup s menom treba potjerati, jer ne možeš se boriti za goli život ako protivnik koji ima sve bude više motiviran od tebe. Tako da želim to probuditi u svojim igračima. Da li ću uspjeti, ne znam. Ovaj tjedan nije bio baš bajni po treninzima i spremamo nešto i taktičke stvari za Rijeku, tako da budemo vidjeli. Mada i tam situacija nije bajna, imaju oni svojih problema, međutim, mene njihovi problemi ne interesiraju. Meni su, naravno, uvijek su nama naši problemi najveći. Dobro, na domaćem terenu naslov favorita ne znači u gostima baš puno. Ne, gledaj, ja i pripremam tak da jednostavno pokušam utakmicu dobiti. Ako iz toga izađe neodlučeno, nećemo biti nezadovoljni. Ali ajmo dati sve od sebe, ajmo tu Rijeku pomučiti i ne dati im jako puno. Biti na nekom tragu utakmice na Rujevici koja je bila jako dobra po pristupu, biti na tragu Osijeka tu, i u fazi obrane čak i Maksimir nije bio loš. Ne? Tako da, evo, imamo iz čega scrpiti, samo mora biti ekipa. Spomenuli ste da atmosfera nije baš bajna u ekipi, koliko će vam teško biti motivirati igrače? Pa ja već to pokušavam 10 dana od kako smo krenuli u ovu pauzu. Tako da puno radimo na psihološkom momentu, međutim nije lako. Neki to primaju, neki ne. Nekima je lakše, nekima je teže, ali jednostavno velim, nema izlaza, znači ti moraš igrati za sebe, moraš igrati za nešto bolje. Ako te odigraš vrhunsku utakmicu, da te vidi neko bolji klub i uzmete u svoje redove. Tako da, to je jedini put i to oni moraju shvatiti. Imaju zimski prelazni rok gdje će tražiti bolja rješenja za sebe ili ako neće imati, opet ostati tu gdje jesu. U 8. kolu prve muške košarkaške lige Samoborske Risove ovoga vikenda na domaćem terenu očekuje sraz protiv košarkaša Cedevite Junior. Hoće li se Samoborci nakon 2 uzastopna poraza uspjeti vratiti na pobjedničke staze, saznaćemo ove subote od 18 sati. Zaboški košarkaši su u Premier ligi nanizali čak 6 uzastopnih poraza. Prošloga vikenda od njih bila bolja ekipa Vrijednosnica Osijek, dok sada slijedi dvoboj momčadi iz dna ljestvice. U subotu od 19 sati u gradskoj dvorani u Zaboku gostovat će Škrljevo, a u susret utakmici porazgovarali smo s trenerom Zabočana Ivanom Tomasom. Ivane, protiv Osijeka stara boljka Zaboka. Od plusa do minusa. Pa da, nažalost, odigrali smo jednu korektnu utakmicu, ali nažalost dosta i ozljeda smo imali i jednostavno opet u ključnim trenucima utakmice nismo znali okrenuti utakmicu na svoju stranu. Dolaziš Krljevo, momčad s kojim se može igrati?
Pa mi smo do sad pokazali u cijelom prvenstvu da sa svima možemo igrati. Mislim da smo jedino lagano izgubili od Gorice, s ove ostale utakmice bili smo unutra do zadnjih minuta, većinu njih do zadnjih sekundi. Šta reći za Škrljevo, iskusna ekipa, dosta su uložili, isto im nekako ne ide, ostali su samo na dvije pobjede, mislim da su i oni isto dosta nezadovoljni sa dosadašnjim dijelom prvenstva. I sigurno da će to biti jedan derbi, ne mogu reći skoro začelja, ali do nekog dijela tablice. Vaše očekivanje od utakmice? Pa ja se nadam da je vrijeme za jednu pobjedu. Kako je stanje u sastavu, ima ozljeda? Pa Zebić i Mandić su out. Nažalost, Zebiću je još na utakmici protiv Gorice stradao mišić, dok je Mandiću stradao zglob prošli tjedan. Kako je stanje sa Zulom i to neko iskustvo na playu? Pa Zula je krenuo jučer pomalo trenirati, vidit ćemo danas i sutra pravo njegovo stanje da vidimo da li može punom snagom ili su problemi sa zglobom i dalje tu. Završio je jesenski dio prvenstva Hrvatske za kuglače, u kojemu su kuglači Zaprešića potvrdili jesenski naslov prvaka. No za Zaprešićane polusezona još uvijek nije potpuno završila, već ovoga vikenda igraju prvu utakmicu Lige prvaka. Na Kuglanu u Zaprešiću ove subote stiže trećeplasirana momčad mađarskog prvenstva. Neizvjesna i teška utakmica započet će u 13 sati, a sva očekivanja saznajte u nastavku. Prvenstvo Hrvatske gotovo, sljedeći subotu dolazi Mađari i Liga prvaka. Da, nema pauze i ako želimo ostati na tom tronu na što smo navikli ovaj grad i ove ljude i same nas, moramo svaki tjedan biti full, neću reći laganiji protivnik nego što je Mertojak, no međutim ako želimo ponovo biti tamo gdje smo bili i prošle godine, to znači na Final Fouru Lige prvaka i pokušati osvojiti medalju, moramo proći Mađare. Pauze nema, odmah tjedan dana iza domaćini smo mađarskom Repcilaku, jako, jako dobra ekipa. Trebat ćemo jednu otprilike ovako kvalitetnu utakmicu da bi osigurali rezultat koji bi nam garantirao neki malo mirniji nastavak za tri tjedna koje igramo u Mađarskoj. I tako pozivam sve ljubitelji kuglanja da dođu da nas bodire, evo kako su nas bodirili ovaj danas. A mi ćemo se potruditi da napravimo dobar rezultat. A kakvi su Mađari kao momčad? Nisu Seget, ali su tu negdje? Nisu Seget, nisu Zalegasek, ali oni su treća ekipa u Mađarskoj. Vrlo su opasni, imaju svojim redovima Kakuka, koji je bivši svjetski prvak, tako da će biti vrlo, vrlo nezgodni protivnik i u jednoj i pogotovo one utakmice za tri tjedna kod njih u Mađarskoj. Stigli smo do kraja još jedne emisije Zicer Plus. Nadamo se da ćete i ovoga vikenda podržati sve naše sportaše u njihovim dvobojima, a nas ponovno gledajte već u ponedjeljak u novim sportskim minutama. Do tada, lijepi pozdrav!